Lista za Rijeku zalaže se za hitnu regionalizaciju zemlje u stvaranje sustava 4 do 5 prirodnih regija i 4 velika grada s regionalnim statusom. Ističu kako su protiv odgode regionalizacije do 2017. te smatraju to alibijem za nesposobnost obje najveće nacionalne stranke. Iz Liste za Rijeku odlučno poručuju kako je aktualni ustroj lokalne i županijske samouprave uveden 1992. godine jedan od glavnih generatora trenutnog odnosa snaga u, kako kažu, bolesnom centraliziranom hrvatskom društvu. Stoga se zalažu za hitnu regionalizaciju u stvaranje sustava s 4-5 prirodnih i povijesnih regija i 4 velika grada s regionalnim statusom. Mi upozoravamo buduću vlast, dolazila ona ili s lijeve ili sa desne strane, da smo ih spremni čekati do sljedećih lokalnih izbora 2013. godine. Do tada se mora dogoditi regionalizacija i do tada Rijeka mora dobiti regionalne ovlasti velikog grada. Ukoliko do toga ne dođe, mi smo spremni inicirati i referendum. Švorinić odgodu regionalizacije do 2017. odnosno za 2 izborna ciklusa smatra traženjem alibija za nesposobnost obje najveće nacionalne stranke da pokrenu radikalnu reformu regionalnog ustroja zemlje i prebacivanjem odgovornosti. Ističu kako navedenim strankama nije u interesu regionalizacija Hrvatske. Ja moram tu dodati još jednu digresiju, da je nama poprilično jasan indikator da sa strane lijeve koalicije ne misle ići u ozbiljne promjene. Činjenica da je na čelu odbora za decentralizaciju i regionalizaciju unutar SDP-a gospodin Zlatko Komadina, pa dakle poznavajući njegov dosadašnji rad i lik i djelo, zaista je teško očekivati da će takva osoba napraviti neke korijenite rezove. Lista za Rijeku traži regionalizaciju odmah i sada, te ističu kako je upravo grad Rijeka najveći gubitnik sadašnjeg ustroja lokalne i regionalne samouprave. Osim što je izgubila zaleđe i mogućnost širenja, izgubila je i funkciju jednog od 4 regionalna centra.